Dobro jutro, lijep pozdrav Paškuro. Nalazimo se na sjevernim obroncima Mosora. Uz autocestu smo na jednom od odmorišta. Sklonili smo se od kiše, dakle tmurno je vrijeme, oblaci su jako nisko, prohladno je nekih 5 stupnjeva. Kažemo škura bura, dakle lagana burica, lagana kišica. Nije ugodno biti na otvorenom, kažem. Ali kad govorimo o našim jutarnjim javljanjima, uvijek je dobro započeti dobrim vijestima. Kratka informacija iz splitskog škvera. Dakle, u Brodosplitu se i dalje, kao što je najavljeno, grade vrata Venecije. Dakle, metalne brane koje će spašavati Veneciju od opasnih plimnih valova. U tijeku je izgradnja 24 takve brane. Ugovoreno ih je ukupno 41. Trenutačna vrijednost projekta je oko 50 milijuna eura, a na tim radovima zaposleno je oko 500 radnika Brodosplita. Zaboravili smo kazati kako je proteklog vikenda diljem svijeta u Hrvatskoj, ali u Splitu, održano 24-satno crtanje stripa. Split je bitan zbog toga što se na tu manifestaciju, odnosno na taj performans, prijavilo najviše ljudi upravo u Splitu. Bilo ih je 90. Možemo kazati kako ih je nakon ponoći gotovo polovica odustala od te aktivnosti, no važno je sudjelovati i da kako raditi na popularizaciji stripa. Završimo ovo javljanje čestitkom gradu Solinu, koji je nedavno dobio prestižnu titulu Grad prijatelj djece. Znamo da je Solin jedan od najmlađih gradova u Republici Hrvatskoj, a ovo vrijedno priznanje zaslužio je zapravo zbog tretmana koji djeca imaju u gradu Solinu, u gradu pored Jadra. Kažu, imaju možda najbolje uvjete za odrastanje i jednako tako pravo glasa koliko to djeca uopće mogu imati. A mi ćemo se sat vremena biti s djecom iz osnovne škole Fra Karla Balića u Šestanovcu. Ta je škola važna jer je dobila nedavno priznanje Hrvatske radiotelevizije za najljepši vrt u južnom dijelu Hrvatske. A do tada vas lijepo pozdravljamo sa sjevernih obronaka Mosora.